Na području općine Lukavac djeluje 11 inicijativnih grupa aktivnog starenja, među kojima je i inicijativna grupa iz Bikođa. Ova grupa osnovana je u junu ove godine, a na održanoj radionici između ostaloga prezentovan je izvještaj rada inicijativne grupe u proteklih 6 mjeseci. Grupa aktivno starenje u Bikođama trenutno broji 43 člana, a svoje sastanke i druženja održavaju u prostorijama Doma kulture koje im je ustupila mjesna zajednica. Pored donacije Švicarskog crvenog križa, pomoć u rekonstrukciji prostorije koju koristi inicijativna grupa i kulturno-umjetničko društvo Bikođe, uspjeli su obnoviti uz pomoć mjesne zajednice, ali naravno uz volju i vrijedne ruke članova i članica ove grupe. Pored Švicarskog crvenog križa nas je pomogla puno mjesna zajednica, izašla nam je u susret tako što nam je mjesna zajednica obezbijedila sredstva i da napravim, a mi smo svojim ličnim radom radili stolove u prostoriji, tako da udruženim sredstvima smo napravili ono što smo napravili. A Švicarski križ nam je donirao sve ono za što smo aplicirali i napravili projekte, tako da sam i ovom prilikom puno zahvalan iz razloga toga što su svim našim zahtjevima udovoljili i to u tako kratkom vremenskom periodu. Možete zamisliti, mi smo od 6. mjeseca članica tog udruženja, a evo i sami ste se uvjerili kako smo to sve uspjeli obezbijediti, ali opet ništa ne bi obezbijedili ni uspjeli da nije bilo za njihovu donaciju i njihovo ljubazno osoblje koje je stvarno imalo respekta prema nama. A također i vijeće mjesne zajednice nam je pomoglo i dan danas nam pomaže u svemu, tako da smo, eto, zahvaljujući kolektivnom radu. Ovo je sve kolektivni rad. Ovdje nema ni jednog pojedinca koji bi se mogao izdvojiti da se kaže da je to pojedinačan. Ne, sve je ovo što je urađeno i ostvareno, to je sve u vidu kolektivnog rada. Pored navedenog, za članove ove grupe, a uz pomoć Švicarskog crvenog križa u prethodnom periodu, organizirane su i predavanja koja su posebno bila značajna i prilagođena osobama treće životne dobi, kao i obuke na računaru i mašini za šivenje. Radionici inicijativne grupe aktivno starenje u Bikođama prisustvovale su i predstavnice Švicarskog crvenog križa, među kojima je i Hasija Jahić, nova mentorica na projektu aktivnog starenja u Bikođama. Ovdje sam došla u grupu koja je već formirana prije 6 mjeseci i drago mi je što sam u ovakvom stanju zatekla ovu grupu. Da se mi nismo pripremali da će ovoliko biti sve ovako pripremljeno, ali nema veze, drago mi je da sam vidjela i njihovu moć kulinarsku. Jer kako god grupa radi sa svojim rukotvornama, ponekad i rade i jela iz svoje sredine u kojoj žive. Pa sam danas doživjela prvi put da vidim i jela iz njihove sredine u kojoj oni žive. Posebno mi se dopao njihov presnac koji sam s oduševljenjem pojela. A inače, sama grupa mi se dopala. Prvi put sam s njima ovdje i vidi se da je to jedna kompaktna cjelina. U samom razgovoru s njima došla sam do zaključka da su oni već se dobro uhodali, da lijepo rade, da se slažu, a što je najvažnije, zadatak svake grupe, pa i ove je, izvesti osobe treće životne dobi iz kuća, a ovdje iz priloženog se to dobro vidi. Da su oni iz ovakve sredine gdje je ruralna sredina, gdje se ljudi baš toliko i ne druže, uspjeli da ovoliko ljudi okupe u ovakvoj grupi. Dosadašnja mentorica za inicijativnu grupu u Bikođama bila je Mirsada Jahić, koja je, kako su nam kazali, dala veliki doprinos i podstrek za sve što su u prethodnom periodu radili članovi aktivnog starenja. Za njen neprocjenjiv doprinos u ime svih članova aktivnog starenja u Bikođama jučer su joj uručili prigodan poklon u znak zahvalnosti. Kako ističe koordinator Džibrić, posebno ih raduje i dobra saradnja sa mjesnom zajednicom, ali i ostalim. Kako ističe koordinator Džibrić, posebno ih raduje dobra saradnja sa mjesnom zajednicom, ali i ostalim organima koji djeluju u ovom naselju. Saradnja je samo se širila. Mi imamo lijepu saradnju i sa fudbalskim klubom, i sa mjesnom zajednicom, izvršnim odborom, vijećem mjesne zajednice, sa omladinom. Puno nam omladina pomaže u tome. Onda aktiv žena. Tako da, onda, kao vidjeli ste, prisutan je bio Efendija. Pa svi iz džemalskog odbora su članovi naše organizacije. Tako da svi smo
u saradnji i imamo razumijevanje prema drugama i pomažemo se između sebe. Ambiciozni su planovi inicijativne grupe i u 2019. godini. Pored povećanja broja članova, u planu im je organiziranje predavanja posebno iz oblasti zdravstva, ali i drugih, zatim organiziranje kursa stranog jezika, kao i predavanje na temu nasilja u porodici. Svake srijede članovi inicijativne grupe druže se uz razgovor, pjesmu, šah i druge aktivnosti koje ih opuštaju i čine sretnima. U svom radu članovi obavljaju i humanu misiju, iako nemaju finansijskih sredstava, ipak obilaze stare i bolesne u svome mjestu bez obzira da li su ili nisu članovi grupe aktivnog starenja. Dobru saradnju i druženje imaju i sa ostalim inicijativnim grupama kako na području naše općine, često su i gosti na druženjima i sastancima drugih inicijativnih grupa na području Tuzlanskog kantona.